gradilište grada Dubrovnika, što nas ovdje sad očekuje? Pa, mi smo prošle godine kupili ovo gradilište, zemljište, nekih 800 kvadrata zemljišta za vrlo povoljno, jer je bilo na javnoj dražbi. Spojili smo ga sa dijelom gradskog zemljišta, tako da je sad ovdje nekih 1200 kvadrata prostora. U narednih mjesec dana ćemo ovdje napraviti parking za kojih 30 do 35 automobila, koje će omogućiti da ulica Stjepana Cvijića, koja je bila najzakrčenija ulica u gradu što se tiče parkinga, dobiju svoja mjesta. Biće asfaltirano, bit će označeno sa brojevima i bit će sustav naplate. Po istim kriterijima kao drugi dijelovi grada, tako da ćemo omogućiti nesmetani dio priče. To je prva faza. Druga faza je naš zajednička priča koju radimo već sa HEP-om i sa Durom. Kupujemo zgradu iza nas koja ima 36 kancelarija. Radi se već procjena sudskog vještaka, uprava HEP-a je načelno dala potporu ovome projektu. Prijavili smo ga i Ministarstvu regionalnog razvoja i poduzetništva. Znači, želimo u zgradu preseliti tvornicu Ideja, poduzetnički inkubator, a da Dura ostane u zgradi na Pilama, znači kao jedno veliko središte razvojnih projekata. A u toj drugoj fazi će ovdje doći garaža na nekoliko etaža, ovisnost etaža, ovisno tome koliko će susjedi biti spremni da slično kao za nebodere, da kupe po cijeni koja će biti cijena izgradnje. Znači, grad nema namjeru zarađivati, nego jednostavno gradsko zemljište, gradski projekt, da napravimo ovdje stotinjak i nešto više mjesta i da riješimo projekt skoro za cijeli Gruž i za same nebodere. Sad ćemo s ovim dijelom i riješiti dio prometnice Stjepana Cvijića do prvog nebodera, do ulice Augusta Cesarca i ove ovdje ulice. To će biti investicija blizu 1 milijun kuna. Sve zajedno, ali to je znak da namjeru imamo napraviti ulicu Stjepana Cvijića, ulicu Odgaja, ulicu Sinsku, jedan kružni tok, maknuti aute sa ceste, uvesti autobusnu liniju za naše starije ljude koji idu okolo. Možda treba par godina, ali evo, ovo je prvi, najveći i najzahtjevniji dio posla. Što ste rekli konkretno ovih garaža, one će, kako će se one dodjeljivati? Ili će postati ne, neki? Za sada će biti mjesta kao bilo koji dio parkinga. Ljudi će moći parkirati, sanitar će upravljati ovim dijelom parkinga, a kad bude gotov projekt, kad budemo znali troškovnik, ponudit ćemo susjedima, ljudima koji ovdje žive, da u samu agenciju oni uzmu dio parkingnih mjesta i da ih plate onoliko koliko bude koštano.